Pozdrav, ja sam Ivona i često uživam na 5 bolskih pješačkih staza. Dođite i otkrijte legende Zmajeve špilje ili Dominikanski samostan iz 15. stoljeća. A možda sretnete i macića, malog patuljka ili vas dodirnu bročke vile. A oduševit će vas i opojni miris Brača, njegov ružmarin, brnistra, kadulja. A tek pogled na prekrasni Zlatni rat. Vidimo se u Bolu.